Plivino poslovanje obuhvaća proizvodnju gotovih lijekova i aktivnih farmaceutskih supstancija, komercijalno poslovanje u Hrvatskoj i regiji, te istraživanje i razvoj generičkih lijekova i aktivnih farmaceutskih supstancija. Proizvodni portfelj uključuje suhe oralne i injektibilne oblike lijekova, kreme, masti, bezreceptne lijekove i aktivne farmaceutske supstancije. U protekle 3 godine u Plivi se proizvodnja udvostručila. S više od 90 različitih molekula, Pliva proizvodi oko 1000 različitih proizvoda za sjevernoameričko, europsko i ostala tržišta. Proizvodni asortiman lijekova podijeljen je u terapijske skupine, među kojima su najveće. Lijekovi za liječenje bolesti srca i krvožilnog sustava, lijekovi za liječenje gastroenteroloških bolesti, antiinfektivi, onkološki lijekovi, lijekovi za bolesti mišićno-koštanog sustava, te lijekovi koji se koriste kod neuroloških i psihijatrijskih oboljenja. Pliva je i jedina farmaceutska kompanija u Hrvatskoj s vertikalno integriranom proizvodnjom, zbog čega je uloga istraživanja i razvoja za ukupno poslovanje kompanije od neprocjenjive važnosti. Rezultati tih aktivnosti su da se godišnje završi 20 projekata za ciljana tržišta. Istraživanja u Plivi usmjerena su na razvoj generičkih lijekova i aktivnih farmaceutskih supstancija, a Zagreb je jedan od prestižnih istraživačkih centara Teva Grupe, koji uz pomoć vrhunskih stručnjaka i tehnologija razvija lijekove za američko i sva europska tržišta. S nešto manje od 2000 zaposlenih, Pliva je danas najveća farmaceutska kompanija u Hrvatskoj i vodeća u regiji Južna i Istočna Europa, te jedan od vodećih izvoznika. 2012. u tijeku je novi investicijski ciklus, jedan od najvećih u povijesti kompanije. U sljedećih nekoliko godina izgradit će se novi proizvodni pogon za proizvodnju aktivnih farmaceutskih supstancija na proizvodnoj lokaciji u Savskom Marofu, a radi se i na proširenju kapaciteta za proizvodnju suhih oralnih oblika i injekcija, te uvođenju novih tehnologija na lokaciji Zagreb. Osim kvalitetom svojih proizvoda, Pliva je poziciju i status društveno odgovorne kompanije stekla i dugogodišnjom izgradnjom odnosa s kupcima, korisnicima i poslovnim partnerima unutar zdravstvenog sustava, te kvalitetom odnosa prema svojim zaposlenicima, okolišu i cjelokupnom društvenom i gospodarskom okruženju. No, pravo bogatstvo kompanije čine različitost, iznimna stručnost zaposlenika i njihova predanost. Plivin je uspjeh njihova zasluga, već generacijama.